Pa dragi svi, dobrodošli u ovaj video najave jednog novog putovanja. Jeste li spremni? Ako ste još željni putovanja, a nikako da ubacite u raspored putovanje, ovo je putovanje upravo za vas. I to je putovanje od 40 dana, ni više ni manje nego sa predivnom, veličanstvenom biljkom učiteljicom Ružom. Poklon koji si možete pokloniti iz ljubavi prema sebi. Jedino na takav način sebi poklanjamo ovakva putovanja. La dieta, taj proces, ja to volim nazvati putovanja ili tako neki proces upoznavanja svijeta biljaka, a ovdje svijeta biljke ruže, je jedan jako zanimljiv proces gdje si stvarno osjećaš kao da si na putovanju. Gdje te biljka vodi kroz multidimenzionalne svjetove i gdje ti daje ti iskustva koja bi doživio i da stvarno negdje otputuješ. I zato ja volim ove sva druženja sa biljkama učiteljicama nazvati putovanjima. I to je stvarno jedno unutarnje putovanje. Ovo putovanje sa ružom otključava tu svijest ruže u nama. Ruža ima svoju, kao i svaka druga biljka, tako i ruža ima svoju neku određenu inteligenciju, neku svoju svijest, neku svoju energiju, neku svoju vibraciju. I kad mi prođemo neki proces la dijete sa ružom ili s nekom drugom biljkom, tu inteligenciju, tu svijest otvaramo u našem polju i dobijemo trajno za vas da taj poklon. Ovaj poklon od ruže je svijest ljubavi prema sebi prvenstveno. Također, ruža je savršena biljka za nekoga ko prvi put ulazi u svijet biljaka. Jer s takvom nježnošću, s takvim strpljenjem, s takvom ljubavlju, s takvom pažnjom te uvodi u svijet biljaka da zavoliš taj svijet koji je nevjerojatan. Ja ga obožavam i obožavam raditi s biljkama i družiti se s biljkama. Oni su moji prijatelji i saveznici i kroz snove i kroz 3D. S njima komuniciram. Znači, svijet biljaka je jedan novi svijet prijateljstva. I ruža vam je, ako ste prvi put ulazite u ovakav jedan svijet, savršen uvod. Savršeno će vas uvesti na jako lijep, pažljiv način u taj svijet. No, međutim, ako već puno radite s biljkama i volite biljke kao i ja, ili ako imate otpore prema biljkama, nije važno, a ruža vas zove, dođite, jer uvijek, kao što i sami znate, sa biljkama učiteljicama možemo uranjati još dublje i dublje u taj svijet, tu inteligenciju te biljke. Nedavno smo i završili taj jedan proces od 40 dana sa ružom i taj proces je imao neku svoju ulogu, neku svoju funkciju u ovom, kad gledam sa širu sliku. Taj proces je imao ulogu kao postavljanja nekih temelja da bi se rodio ovaj sljedeći ciklus. Postavljanje tih temelja u našem prvom 40-dnevnom druženju sa ružom je bilo buđenje žene iscijeliteljice u nama. Buđenje tog ženskog principa koji sam po sebi iscijeljuje. Jednim svojim zagrljajem mi možemo iscijeliti drugo biće. I buđenje radili smo na isceljenju i naših predaka, naših tek podzemnog svijeta, ajmo to tako nekako nazvati. I dobili smo ogromnu podršku za dalje, za ovaj sljedeći ciklus, da se rodi ovaj jedan novi ciklus. Hvala svim predivnim ženama. Potrefilo se da u tom prvom krugu su bile samo žene, što su doprinijele svaka svojom autentičnosti, svaka svojom ljepotom cijelom ovom procesu i što su tako divno osluškivale i čule poruke ruža i što su zapravo se pretvorile u jedne predivne ruže i sada žive poput ruža. Ruže koja je graciozna, ženstvena, veličanstvena, toliko je velika, toliko uživa u ljubavi prema sebi, u pažnji prema sebi, toliko sebe stavlja na prvo mjesto da ta ljubav kipi iz nje i preljeva se i ima potrebu tu ljubav dijeliti dalje. Ovaj sljedeći ciklus, bez obzira jeste li sudjelovali na prvom ciklusu ili niste, nije važno. Mi koji smo bili u prvom ciklusu odradili smo taj zadatak koji smo dobili i sada slijedi sljedeći ciklus i za vas koji ćete možda nastaviti, a i za one koji će nam se pridružiti. Svi ste dobrodošli i nije važno, niste ništa propustili ako niste bili na prvom ciklusu. Dapače, mi smo odradili veliki posao za vas, vi se sada samo uskačete u ovaj novi ciklus.
Ovaj novi ciklus je nastavak, kako sam ja dobila informaciju od Ruže, je nastavak koji je više baziran na 3D-u. Prošli ciklus je bio malo više u našem podzemlju, genetskim nasljedstvu, malo više bio povezan sa precima i tom čišćenju svega da bi mi došli do ovog drugog ciklusa, a ovaj drugi ciklus je više baziran na ovom 3D svijetu. Onemu što ja kako stvaram, tako rađam, kako primam, tako dajem. Vidjet ćete, Ruža nas stalno pita da li daješ iz ljubavi. Koji je izvor tvoje namjere? Je li izvor tvoje namjere ljubav ili je strah? I vrlo često se dovodimo u neke, recimo, poseban režim prehrane ili recimo uvodimo neku novu naviku i vrlo često to radimo iz nekog oblika kažnjavanja samih sebe. I Ruža kaže to je u redu, čovjek si, to je skroz prirodno. Tako je naš napravljen da treba se popravljati, da treba stvoriti neku novu naviku, onda treba tu biti discipliniran. Da, svega toga ima. No međutim, ono što Ruža nam daje, da odemo još dublje u taj izvor naše namjere i da zapravo progledamo srcem, da vidimo od kuda dolazi ta naša želja za promjenom. Da li iz nekog oblika želim sebe popraviti, da li iz neke mržnje prema sebi, iz nekog oblika kažnjavanja ili nekog oblika straha ili dolazi iz one ljubavi prema sebi. Sve što radimo iz nekog straha, mi zapravo gubimo energiju. Tek kad krenemo raditi iz čiste ljubavi prema sebi, ta ljubav, vamo reći, još više buja u nama, još se više rađa, život se još više rađa u nama. I onda taj život sasvim prirodno, toliko primamo od života, toliko uživamo poput Ruže u primanju koliko nam život daje, da jednostavno sasvim prirodno to primanje se nekako transformira u davanje. Želiš da svi uživaju, da svi vide te ljepote, da svi primaju tu pažnju prema samom sebi. Ruža nas uči da smo mi sami sebi prvenstveno podrška, oslonac, potpora. Kad sebi damo pažnju, kad sebi damo ljubav, onda ta se ljubav i ta pažnja se usmjerava prema vanka. Sasvim prirodno to dođe. Zašto? Jer smo mi svi jedno. Mi smo jedna cjelina. I kad imamo tu ljubav u sebi, a Ruža nam je tu saveznik da probudi tu ljubav u sebi, da naše akcije radimo iz ljubavi, a ne iz straha, i dobijemo tu unutarnju snagu, dobiješ unutarnju motivaciju, inspiraciju za sve te akcije. Nema više moram nešto raditi. Kad ti Ruža postane saveznik, ona ti pokaže kako to moranje ne postoji. Ti želiš iz te ljubavi prema sebi sebe njegovati. Želiš pazi kako se hraniš, želiš pazi koliko spavaš, želiš pazi koliko se forsiraš u danu, želiš pazi kad ćeš uzeti pauzu u danu, želiš pazi kad ćeš uzeti vrijeme za sebe, da sebe njeguješ, da sebe voliš. To nam sve Ruža želi pokazati, rastvoriti u ovom procesu. Ako si spreman vidjeti sve ono što ne želiš vidjeti i pokušavaš izbjeći vidjeti neke te svoje obrasce koji te ne služe i koje radiš iz straha ili nekog oblika kažnjavanja ili mržnje prema sebi, i ako si spreman to transformirati, samo prihvati poziv Ruže. Ruža će te zazvati na neki svoj poseban način, jako je posebna i jako je graciozna, tako da njezini načini pozivanja su razni. To ja ne mogu znati kako će vas pozvati. Ja vam jedino što vam mogu dati ovaj prostor i ovo vođenje u zajednu suradnji sa Ružom, da se u vama rastvori ta ljubav, odnosno taj izvor svake naše namjere da bude iz ljubavi. To je ono što vam ja mogu dati. Na vama je da vidite da li vas Ruža zove, na koji vas način zove, kako ćete se odazvati, hoćete li reći da, ne, sve je u redu. Biljke su tako divne i Ruža je tako divna da ako sada nećete, neki drugi put hoćete. Prepoznat, a što Ruža želi? Da prepoznamo svoju ljepotu. Da prepoznamo svoju ljepotu postojanja, da mi vidimo koliko smo lijepi. Jer kad ti vidiš svoju ljepotu, ti si jedno sa drugima, onda vidiš ljepotu i drugima. I često se mi zavaravamo, vidim ljepotu u drugima i to je opet neko siljenje, traženje ljepotu u drugima. Sve dok ne vidiš potpuno ljepotu u sebi, ta ljepota koju vidiš u drugima
treba se zapitati kuda dolazi. Kad vidiš svoju veličanstvenost, svoju ljepotu, kad daš sebi tu dopuštenje da primiš tu svu ljepotu svijeta, svu ljepotu postojanja, svu ljepotu života, sasvim prirodno to kreće curiti iz tebe. To kreće izlaziti iz tebe. Si ti preplavljen, zaljubljen si od silne te ljepote postojanja. I želiš da svi takvi budu. I to je ono što nam ruža dava. Osjeti poziv i pridruži nam se. Putovanje traje 40 dana. Ne oduzima puno vremena, jedino što u danu ćete treba nekih 15-20 minuta, ako nekad imate i duže, super, odvojiti vrijeme za popiti čaj. I pijete kad vam odgovara, u kojem god terminu vama odgovara. Mi ćemo imati našu uvodnu ceremoniju koja je 11.5. I imat ćemo završnu ceremoniju koja je 19.6. To je 40 dana kad ćemo svaki dan piti čaj od ruže. Ne zaboravite i kupiti svoje pupoljke ruže, jer bez toga ne ide ništa. Pupoljke ruže koji će nas voditi kroz ovo putovanje. Još ćemo tu imati nekih druženja, podjele iskustva, jer ruža voli da se o njoj priča. Ruža je veličanstvena žena i želi da se o njoj priča. I zbog toga ću imati još neka dodatna druženja, malo i razmjene iskustava i da vidimo što nam ruža otvara, koje dijelove nas rastvara. Možete sve te informacije, da ja sad ovdje ne govorim, možete pronaći u tekstu ovog videa. Grli vas, ljubim vas i baš se radujem ovom novom putovanju sa ružom. I hvala predivnoj ruži što nas je pozvala na ovaj put.